završene. Ako nisu dobre, ih pričvrstite. Onda još malo pečačkajte uho. Možda provjerite volan. Prvo na jednu stranu, a zatim na drugu stranu. Obavezno provjerite i zvono. I možete krenuti. Naprijed bicikliću moj, naprijed! Ako neće krenuti, opet provjerite zvono. Još lagano otegnete šljafić i gas. Hajde, krenu bicikliću moj, naprijed, naprijed, gas! Hajde je sad! Open Gangnam Style. Gangnam Style.